isto tako Vlada Morka slikala ima kampanju, što sad sam zaboravila. Neka peti festival Tista krene, a tko je sve danas s nama? Carev Podrum, Draž, Društvo prijatelja Baranjskih starina i Žitopolje, udruga, tako je to nekad bilo, Duboševica, Put seljačka sloga Gajić, Kulturno-umjetničko društvo Hrvata Bodrum, Bački, Monoštor, Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Silije Strahimir Kraljević, Krančević, ali to je tako kad brzo govorite, Berek, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Vladimir Nazor Sombor, Kulturno-umjetničko društvo Zora Piškorevci, poznati po taškama, DVD Duboševica, HKPD Matija Gubec Tavankut, Baranjska kuća Karanac, udruga Hrvatska žena Otok, Čarda kod Švabe Bački, Monoštor, Kulturno-prosvjetno društvo Hrvata Šokadija Sonta, udruga žena Duboševica, seljačko domaćinstvo Kalinka Gajić, vinarija Bećaroša Gajić, srednja škola Donji Miholjac, udruga Celivita Osijek ili bezglutenski štand, te urbani šokci Sombor. Molim vas, veliki pljesak za 20 majstora Tista večeras i danas na Baranjskom Bećarcu. Tako, glas je puknuo još jučer, ali nema veze. Nećemo nabrojati sva jela, nego pozvao bih vas na početku reda, ko se nikada nije vozio zapregom, tu je Bule sa 2 konja upregnuta, ako se želite provozati ovdje, slobodno se javite, a ja moram pogledati jesu li izvođači spremni. Dobar dan svima, želimo vam ugodan početak ovoga festivala. Mi smo Limbo, došli iz Zagreba danas samo za vas. Imamo vam puno toga za ispričat, većinu toga kroz pjesmu, a do tada uživajte, opustite se, zaplešite, ne daj Bože, i idemo lagano sa tekstom. Ne govori ništa, prepusti se, Uhvati ritam, nitko nam ništa ne može. uhvati ritam. Igraj svoju igru, opusti se, uhvati ritam. Nitko nam ništa ne može, uhvati ritam. Evo ga.